i prijatelji u Kristu, dobrodošli u još jedan razlog nade. Ova današnja emisija je ona u kojoj ćemo pronaći u istinu koji je naš razlog nade, jer danas slavimo svetkovinu uskrsnuća gospodnjega. A poslušat ćemo zajedno riječi iz Evanđelja po Ivanu. Prvoga dana u tjednu, rano ujutro, još za mraka, dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen z groba dignut. Otrči stoga toga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku, koji ga Isus ljubio pa im reče, uzeše gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše. Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčah u obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagne se i opazi po ovoj gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar, koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose svijen na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grobi, vidje i povjerova, jer oni još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Riječ gospodnja. Dragi prijatelji u Kristu, čuli ste. Uskrsnuo je. Uskrsnuo je i upravo to je taj odgovor. Da odmah na početku malo ovaj, onako čovjek kada želi nešto pametno reći, onda čeka na kraju da da neki veliki odgovor, ali mi u stvari već imamo odgovor. To je naš razlog nade. Razlog nade je da je gospodin u istinu uskrsnuo. Ali sada što se može dogoditi? Ja bih volio da se mi zajedno zaustavimo na ovom današnjem evanđelju i da vidimo neke stvari koje nam mogu pomoći u svemu tome. Jer može se dogoditi da ja sad vama kažem uskrsnuo i da to ostane samo na tome. Znači ostane evo, ovaj velečasni reka, on je uskrsnuo, to je dobro, ok. Ili može se čak isto zatvoriti ono što se često puta dogodi samo u toj obiteljskoj atmosferi. Mi smo tu, lijepo nam je, to je nekakav blagdan. Ali ja bih volio da ti iskoristiš ovu priliku da dopustiš malo uskrslome Kristu, da on uđe malo više u tvoj život. Dopusti mu malo da, da, da nešto napravi u njemu jer on to može, baš zato što je uskrsno on može napraviti nešto više u tvome životu. A što je to? Znači kada gledamo ovo evanđelje koje smo upravo čuli i ako pogledamo i Markovo evanđelje, tako ćemo negdje uspoređivati, znači Marko 16, znači njegovo, njegova, um, njegov dio u kojem govori o skrsnuću i danas evo ovo što smo upravo čuli, Ivan, možemo vidjeti da, da postoji jedna, jedan pristup grobu grobu Isusa Krista. Znači, ako gledate i žene kada su prišle Isusu, Isusovom grobu, preplašile su se i pobjegle. Kaže, Marko će govoriti o tome, i pobježe, pobježaše. One bježe. I zato bi ja danas volio da ti, dragi gledatelju, malo razmisliš o tome gdje je tvoj grob. Zašto? Zato što grob je nešto strašno. Grob je nešto mračno, tamno, um, neugodno. Teško je tamo prići. I zato i prilazimo s nekakvim strahom. I one su prilazile. I Magdalena kad je došla, prišla je s nekim čudnim osjećajem. Prilazi se prema grobu. I onda što se može dogoditi? Koliko dopustimo da nas strah od toga maračnog i tamnog svlada, počet ćemo bježati od groba. Bježat ćemo od onoga što je u nama tamno, onoga što... što onoga što, što nas priječi da budemo u istinu radosni, da doživimo stvarno tu radost uskrsnuća. I zato bi ja volio da ti pogledaš jedan drugi pristup grobu, a to je pristup Petra i Ivana. Vidimo da i oni trče, da i oni bježe, ali oni bježe prema grobu. Oni trče prema grobu. Znači, zamisli da je moguće u istinu, baš zato što je Isus uskrsnuo, moguće je da ti možeš bježati prema grobu. Bježati prema onome čega se bojiš, onoga čega te je strah. Jer možeš s njim to napraviti. Ti s gospodinom u istinu možeš trčati prema grobu, bježati prema njemu. To su dva načina kako mi možemo pristupati onome čega nas je strah, onoga što je u nama. A to je da bježimo od toga, jer čim vidimo da je tamno, onda se preplašimo. Ali mi možemo trčati prema tome sada sljedeći korak koji može biti je da kada ti trčiš trčiš prema tome i onda što se dogodi magdalena u današnjem evanđelju vidi kamen koji je maknut ali ako pogledaš markovo evanđelje vidjet ćeš da su žene koje su dolazile s njom vidjele da je kamen isto maknut ali re, rekli su nešto jako važno kamen bijaše veoma velik jer to se zna dogoditi. Da mi čak počnemo i trčati prema grobu tebe, grobu tebe ti sada osjetiš tu potrebu. Ja stvarno želim ući u dubinu. Želim ući stvarno tamo gdje, gdje, osjećam da nešto, nešto postoji što želim riješiti. Ne želim da to ostane samo tako, ali onda dođeš pre to i vidiš veoma velik kamen. Veoma velik kamen. I opet staneš. Jer se preplašiš. Misliš si, to je nemoguće maknuti taj kamen je prevelik za mene. On, ja, ja ne mogu ga maknuti. On, on će predstavljati u tvome životu prepreke da uđeš u dubinu. Jer tvoj duhovni život može se zaustaviti na onome, ok, skrstno je to i to. Ali da bi to prošlo uistinu kroz mene, potrebno je ući u dubinu svoga duhovnog života, ali taj kamen predstavlja one prepreke, one strahove, predstavlja... Znaš šta, ono što ti se često puta sigurno si to čuo, ona riječ koja ti dolazi kada kreneš malo dublje ulaziti, odmah ti, odmah ti dođe u misli, a to, to nam onaj crni šalje, nećeš uspjeti, nema smisla. To je taj kamen. I kada čujemo te misli i prepustimo se njima, onda on postaje veoma velik. Veoma velik i ne možemo, ne možemo jednostavno ga preći. Čini nam se da je gotovo. Ali, tu osjećamo u istinu radost kada dođemo u današnjem evanđelju prije njega vidimo da je maknut. Iako je veoma velik, on je maknut. A kako je maknut? Ma maknut je od gospodina. Jedino je gospodin mogao maknut taj kamen. Nitko drugi nije to mogao. On je mogao. On uskrsli. On pobjednik. On miče taj kamen. On miče te misli ukoliko ih predaš njemu. Te misli da nećeš uspjeti, da nema to smisla. Pa šta se, šta se uopće trudiš? Gdje krećeš? Zašto? Kakva dubina? Ostani tu gdje jesi on miče taj kamen. On ga miče da bi ti mogao ući dublje. Da bi ti mogao doživjeti uskrsnuće. Ali ne samo da bi doživio uskrsnuće, nego da bi uskrsnuće učinilo nešto više u tvome životu. Zašto? Zato što ako otvorimo, tijekom korizme čuli smo to evanđelje, ako otvorimo Ivana, Ivanovo evanđelje, drugo poglavlje, 22. reda, kaže ovako. Pošto uskrsnu od mrtvih, Prisjetiše se njegovi učenici da je to htio reći te povjerovaše pismu i besjedi koju Isus reče. Ovo je dio u kojem, koji dolazi nakon onoga što Isus govori farizejima razrušite ovaj hram i u tri dana ću ga ja sagraditi. To smo slušali u onoj nedelji. I ovo danas dobiva onaj pravi svoj smisao. I ovo, ova, ova rečenica danas ti daje nešto što možeš i ti napraviti. Znači, pošto uskrsnu, oni su shvatili pisma i sve ono što bijaše govorio pošto uskrsnu moguće je da ti moguće je da ti uistinu dopustiš kristu da prosvjetli cijeli tvoj život sve one grobove koji su se događali tijekom života kada si padao u grijeh kada si ulazio u grob sve one trenutke kada si povjerovao tim mislima da nema smisla da, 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 da nećeš uspjeti da nemoguće pa pogledaj se kakav si sve te trenutke uskrsna svjetlost uskrsloga može obasjati i to može dobiti svoj puni smisao. I ne samo to, nego to može napraviti da ti to iskoristiš danas da rasteš. Jer kroz tu tamu prolazi to svjetlo. Ono je obasjava i ti svačaš da je gospodin i tada bio s tobom. Da je uvijek bio uskrsli, da je uvijek bio živ. Da je svakoga dana uskrs. Svakoga dana tvoga života Uskrs može biti kada dopustiš Isusu Kristu da On bude uskrsli u tvome životu. Samo mu trebaš to dopustiti. I on to želi učiniti i onda ćemo shvatiti i pisma i sve ono što čitamo. Kroz to uskrsno svjetlo dobivat će svoj pravi smisao. Dobivat će onu radost koja nam je potrebna. Za kraj, volio bi vam ispričati jednu priču koju sam nedavno čuo. Um, dogodila se u Americi časne sestre, kongregacija došla je na jednu novu župu uh, i sada idu oni obilaziti malo tu župu i tko će im pokazati to sa kristan. Sa kristan će malo pokazati župu, crkvu i tako da one vide što se tu događa, ali sa kristan koji se zvao Andy uh, bolova je od davnog sindroma. Nedavno smo evo proslavili i taj dan uh, kada, kada posebno mislimo na te osobe. Ali ovo što je Andy napravio? Znači dolaze sestre, Endiju, i sad on kaže, drage sestre, um, možda će se dogoditi da me nećete baš dobro razumjeti, jer znate, ja vam bolujem od davnog sindroma, pa evo, ako bude problema, recite mi to. Jedna sestra osjetila je koliko je Andy dubok, a te osobe su stvarno takve. Došla je k njemu i pitala ga je, Andy, jel se ti moliš? Rekao da. A onda si ti sigurno jako blizak Bogu? Rekao da, da sestra. A je li Bog tvoj prijatelj onda? Hm. Pa nije? Ja imam prijatelje reče on. Ovo je nešto drugačije. Ja i on, kao da smo jedno. Ja u njemu i on u meni. Jedno. Tako sam je blizak Bogu. Dragi prijatelji u Kristu, uskrsli želi biti ovo s tobom. On želi biti više od prijatelja. On želi biti više od samo nekoga koji je blizak. On želi biti jedno s tobom. I u današnjem drugom čitanju Pavao će nam reći da je naš život skriven s Kristom u Bogu. I to je ono stvarno što mi želimo želimo biti jedno s uskrslim. I to je moja čestitka tebi i tvojoj obitelji. Želim ti u istinu, dragi brate i draga sestra, da budeš jedno s Kristom, uskrsnim Kristom. Neka vam je sretan i blagoslovljen uskrs. Jer Bog vas ljubi. Uskrsli Kriste, Ti si razlog naše nade. Nade koja ne može biti pobjeđena, jer Ti si pobjednik, Ti si pobjedio smrt i darovao nam život vječni. Hvala Ti, Isuse, na tome. Hvala Ti što si naš pobjednik, Hvala Ti što ćeš nam kao uskrsli darovati svoga duha. Hvala ti što znamo da nas tvoj duh i danas vodi, I što po njemu, po njegovoj snazi u nama možemo prepoznati tebe kao uska sloga koji želi obasjati cijeli naš život, koji želi obasjati naše male grobove i velike kamene sumnje koje stavljamo u svome životu. Svaki strah koji se nama nalazi ti uskasli Kriste obasjaj pokaži da je kamen maknut. Da je naš život otvoren tebi. Da je potrebno ga samo darovati. Uskrsli Krista, Budi pobjednik u našim životima. Proslavi se svakoga dana. I daj da naša lica budu pokazatelji tvoje ljepote, tvoga uskrsa. Draga braću i sestre, ovo je bila još jedna emisija Razlog nade. Neka vam je još jednom sretan i blagoslovljen ovaj uskrs, jer Bog vas ljubi.